Mi, Srbi i Bošnjaci ovdje u Hrvatskoj, zajedno sa drugim pripadnicima nacionalnih manjina, nastojimo da se razlike, da se nesporazumi koji se događaju bilo u Bosni i Hercegovini, bilo u Srbiji, ne reflektiraju na naše međusobne odnose što je moguće više ili što je moguće manje reflektiraju. Tako i u ovoj prilici i u turbulentnim vremenima u Bosni i Hercegovini mi znamo iz svojeg vlastitog iskustva da prije ili kasnije će ljudi sjesti za stol i da će možda već još za stolom prvi puta biti tvrdi i upućivati riječi koje neće ljude zbližiti. Ali siguran sam da je to u interesu i Srba i Bošnjaka i Hrvata u Bosni i Hercegovini, svih stanovnika i svih građana Bosne i Hercegovine, da oni međusobno počnu razgovore. Kao što ih započinju u svakodnevnom životu kad trebaju jedni drugima. Tako će, vjerujem, nadam se, to biti u neko ne daleko vrijeme, nego u neko skoro vrijeme. Jer tek kroz dijalog, tek od razgovora se može zaliječiti ratne traume. Tek kroz dijalog, tek kroz razgovor se ljudi mogu prepoznati i mogu se priznati uzajamno, a to vrijedi i za narode. A ljudi na prostoru Bosne i Hercegovine i općenito bivše Jugoslavije imaju neku vrstu odgovornosti za tim, jer u ovih 30 godina je bilo, 35 godina je bilo premalo razgovora i premalo dijaloga. Važno je da se osvijesti da je bolje da mi uzajamno razgovaramo nego da nam neko drugi kroji sudbinu ili da je kroji kaput. Vidjeli smo to u Ukrajini sada sa razgovor Trumpa i Zelenskog. Kako je to kad drugi kroji sudbinu? Do koje mjere to poniženje ide? Jel? To je primjer koga bi svako trebao i svugdje otrijezniti. Naročito u ovakvim globalnim sukobljavanjima kakve imamo. Svima čast, velikima naravno i velikima posebno, ali mali moraju voditi računa o tome da ne budu izigrani, da ne budu proigrani i moraju voditi računa o tome da jedni druge zaštite u takvim okolnostima. Sigurno da je to nešto što bi mogao biti ideal, a o tome da nije samo ideal svjedoči činjenica da Hrvati iz Srbije i Srbi iz Hrvatske surađuju već godinama i da svojim djelovanjem često prave mostove između Hrvatske i Srbije. Ne bih imao ništa protiv toga da moj kolega Armin Hodžić i ja ili neko drugi predstavnik srpske zajednice doprinosi tome da se nesporazumi između Bošnjaka i Srba u Bosni i Hercegovini prevladavaju na drugačiji način nego što se prevladavaju ovoga trenutka ili ovoga vremena u kojem živimo. To bi bio zahtjevan posao i posao koji ne bi uvijek bio najbolje shvaćen, ali nema nikakve sumnje da naše iskustvo ovdje kao novonastalih manjina i Srba i Bošnjaka i drugih nas upućuje na suradnju. Upućuje nas na to da drugačije gledamo jedni na druge. Pa možda to naše iskustvo drugačije gledanja jedne na druge bismo mogli negdje među Srbima i među Bošnjacima podijeliti bez velikih pretenzija da im solimo pamet jer ima ih i previše koji im sole pamet.